Hvala lijepa, gospođo predsjednice. Procjenjuje se da mjesečno među državama članicama Europske unije se trguje s oko 46 000 pasa, od kojih većina nije registrirana, mnogi su bolesni, nisu cijepljeni i imaju krivotvorene ili nikakve dokumente. Ne zna se njihovo podrijetlo, a mnoge životinje umiru kratko nakon prodaje. Nezakonita trgovina životinjama najunosniji je kriminal na svijetu nakon droge i oružja. Osim zaštićenim i divljim životinjama, nezakonito se trguje kućnim ljubimcima. To ima negativne posljedice za javno zdravlje, dobrobit životinja i zaštitu potrošača. Zato su identifikacija i registracija svih mačaka i pasa prvi korak u borbi protiv njihove nezakonite trgovine. U zaključcima Vijeća iz prosinca prošle godine, usvojeni tijekom predsjedanja Finske, Vijeće je dodatno pozvalo Komisiju na procjenu potrebe za novim zakonodavstvom o dobrobiti životinja. U Hrvatskoj takvo je zakonodavstvo dobro regulirano. Kolegice i kolege, ovi podaci tužna su realnost koju svi zajedno moramo promijeniti. Hvala vam lijepa.